Neradna nedjelja tema je o kojoj se ponovno raspravlja ovaj put u Saboru na inicijativu saborske zastupnice Marijane Petir. Poručila je kako je važno da nedjelja bude neradna kako bi se očuvalo ljudsko dostojanstvo i kako bi se zajednica obiteljska ili društvena mogla izgraditi te na taj način pridonijeti razvoju hrvatskog društva. Sličnog mišljenja su i pojedini građani. Normalno da je okej. Pa ljudi moji, čekajte malo, još sada se radi nedjelju, onda što će se stvara obitelji? Čemu obitelji? Onda idemo u prvobitnu zajednicu. Ne znam kome je to glupo palo na pamet. Da se subotom. Mani, subotom ne radu. Mani. U mene sin radi vanka i oni subotu, ko radi subotom i nedjeljom, kazna. Još smo u nekoj Evropskoj uniji. Pa mislim da je kad gledate na obitelj. Jer nedjelja je dan kad je obitelj na okupu, a ako stvarno radi jedan ili drugi bračni par, onda je to malo teže postići. Tako da mi ćemo se snaći kupiti negdje ili kupiti subotom de facto kad nam nešto treba. Slično mišljenje dijeli i vlasnik trgovine Ivo Brbora, koji zabranu rada nedjeljom smatra potpuno opravdanom. Mi smo zato da se nedjeljom ne radi. Sve se može subotom kupiti za nedjelju, a što će turist? Turist će neka pođe u restoran nedjeljom, pojest nešto, bit će veći promet, sve se to može prilagoditi i da promet će ostati uvijek isti. Ipak, saborski oporbeni zastupnici na raspravi su upozorili kako bi zakon pred Ustavnim sudom mogao pasti, te da postoji mogućnost da se nedjelja iskoristi za rad u trgovini, poput popunjavanja polica u trgovinama. Brbora kaže kako tako nešto u njegovoj trgovini neće biti moguće. Ma nedjeljom ne bi dolazili nikako, dragi Bog je rekao, 6 dana radimo, 7. odmarajmo, tako i to, pustite, nedjeljom zatvori malo da se odmore i police i dućani od nas svih i to je to. Ja bi pustio svakog da radi po nahođenju, na potrebu, osobno, i volim otići u shopping nedjelju, ako treba i raditi isto tako. Moje mišljenje je da bi svi trebali raditi kad hoće. Eto, to je jedno moje mišljenje. Zašto zabrani rad nedjelju? Ako neko hoće raditi, nek radi. Ne znam kako god oni odluču, a moje se ne pita, jel tako? Zakon zabrane rada nedjeljom na snagu bi trebao stupiti 1. srpnja, a vlasnici trgovina moći će izabrati 16 nedjelja u godini, kada će njihova vrata biti otvorena.